U posljednjoj utakmici četvrtfinala Hrvatskog nogometnog kupa na Rujevici su se sastali Inter i Rijeka. Trebalo se igrati u Zaprešiću, ali zbog kišom natopljenog terena odlučeno je na prijedlog Zaprešićana da se odigra na Rujevici. Inter je krenuo s Mrmićem na vratima. U posljednjoj liniji bili su Mamić, Komorski, Grgić i Bosec. U sredini Šarić, Mazalović i Postonjski, dok su prema naprijed trebali prijetiti Vlatko Blažević, Andrić i Rak. Kod Rijeke od prve minute krenuo Sluga na vratima, dvojica središnjih branića Punčec i Župarić, na bokovima Vešović i Žuta, u sredini Mišić, Maleš i Puljić, lijevo Črnic, desno Kvržić i skroz naprijed Gavranović. Prvu ozbiljniju situaciju na utakmici vidjeli smo u sedmoj minuti u kaznenom prostoru Intera. Udarac iz kuta za Rijeku, stvorila se gužva, odbijala se lopta, na kraju je pogodila Gavranovića u ruku. U 14. minuti dobra akcija Rijeke, Žuta je ubacio, Gavranović puca glavom ali odlazi preko vrata. U 16. minuti iz daljine je pokušao Maleš, išlo je pored gola. A Inter je konkretnije zaprijetio u 30. minuti. Odlična akcija po desnoj strani, Rak i Bosec. Bosec je dao povratnu loptu za Vlatka Blaževića koji pogađa za 1-0 vodstvo Intera. Nije se dugo čekalo na odgovor Rijeke. Jakov Puljić fantastično pogađa za izjednačenje 1-1. Tako je izjednačenje Riječanima donio bivši igrač Inter. Odmah nakon toga nova prilika za Rijeku. Gavranović puca glavom, ali Mrmić brani. Rijeka je do preokreta došla u 39. minuti. Nakon ubačaja Mišića, sjajno se snašao Gavranović i pogodio za vodstvo od 2-1. Na odmor se otišlo s tom prednošću Rijeke, a u nastavku u 47. minuti Črnic se našao u prilici, no Bosec ga je uspio blokirati. Iz tog udarca iz kuta Puljić je pokušao glavom, pucao je preko gola. U 50. minuti Maleš puca iz daljine, ravno išlo u Mrmić. 9 minuta kasnije, u 59. izgubljena lopta Intera na sredini terena. Kvržić je prošao po desnoj strani, ali prekratki su bili Gavranović i Mišić. U 74. minuti Kvržić je ponovo u odličnoj prilici, no njegov udarac sjajno je obranio Mrmić. U 81. minuti opet Kvržić, ali ovoga puta puca pored vrata. Do kraja utakmice Inter je pokušavao doći do izjednačujućeg pogotka, ali nije došao do prave prilike. U 90. minuti Mazalović je zaradio drugi žuti karton, pa je Inter utakmicu završio s igračem manje. Rijeka je otišla u polufinale Hrvatskog nogometnog kupa, gdje su se već plasirali Dinamo, Hajduk i Lokomotiva. Prava kup utakmica ovoga, jednostavno moram priznati na kraju da smo napravili takve greške kod dva gola, da je Rijeka to brzo kaznila i iz našeg šok vodstva brzo došla u pozitivu i onda je bilo naravno puno teže, ali gledajte, bili smo do zadnje minute u igri, jednostavno ne mogu ništa zamjeriti svojim igračima osim tih nekih grešaka. Na kraju je Rijeka još imala jedno dve šanse nakon te kontre, opet nakon naših grešaka, tako da jednostavno u ovom trenutku rezultat je realan kad se same utakmice tiče. I niš, čestitam Rijeci na prolazu, ali čestitam i svojim igračima na opet dobru partiju, dobrom ovoga. Imali smo već na polovremenu 2-3 igrača koji su trebali, Blažević izašao zbog ozljede. Još dva igrača su bila rovita da izađu, ali izdržali su do kraja, tako da ovoga nemam ništa za zamjeriti. Čestitam svojim igračima. Pa mislim da smo zasluženo pobjedili. Normalno da je teška utakmica. Nama je u 6 dana treća već bila. Pravovremeno smo preokrenuli taj njihovo vodstvo, čestitka igrača, jedan od velikih ciljeva u ovom dijelu sezone je bilo ostati u kupu, mi smo to napravili i mislim da je to jedan od onih vrijednih pobjeda, treća je u nizu, normalno da nije bilo lako, puno tih igrača nam fali i još jednom čestitke igračima.